Dobar dan i dobrodošli na preskonferenciju nakon 26. redovne sjednice Savjeta ministara koja je upravo završena. Danas smo razmatrali nacrt proračuna Bosne i Hercegovine, međunarodne obveze za 2021. godinu i nakon rasprava i određenih primjedbi koje su došle od članova vijeća ministara i pismenih primjedbi u zadnjih par dana, sastali smo primjedbi, napravit ćemo očitovanje i za iduću sjednicu vijeća ministara ponuditi konačan tekst i prijedlog nacrta proračuna koji onda ide u predsjedništvo Bosne i Hercegovine koje je formalni predlagatelj i treba biti usvojen na oba doba parlamenta. Druga točka je bila osnovica za plaće uposlenim u institucijama Bosne i Hercegovine. Budući da je to vezano isto tako uz proračun i sasvim normalno stoji kao proračunska stavka, izjašnjenje po prijedlogu osnovice je odloženo za narednu sjednicu i bit će razmatrano uz nacrt proračuna. Moram reći da je sami tijek rasprave i svega ostalog što je bilo danas, budući da je proračun u pitanju, bio dosta korektan i konkretan i mi ćemo, ja kao predlagatelj nacrta sam se suglasio da damo još par dana da razmotrimo te primjedbe koje smo bili i da za iduću sjednicu pripremimo nacrt proračuna. Sasvim normalno profesionalci iz Ministarstva financija će vidjeti da li se nešto od onoga što je predloženo može uvrsti ili ne, ali sasvim normalno i ova osnovica koja je sastavni dio proračuna će biti onda razmatrana na idućoj sjednici. Žao mi je što Savjet ministara nije podržao odluku. Mislim da je ovo bio dobar moment da na temelju primjene sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju budemo partneri Europskoj uniji, ali ravnopravno, bez kompleksa. Čini mi se da smo u jednom dijelu zarobljeni time šta će reći evropska delegacija u Bosni i Hercegovini i da ne želimo da čujemo šta kažu primarni proizvođači u Republici Srpskoj Federaciji Bosne i Hercegovine. Pokušalo se naći nekih tehničkih zamjerki, ali ono što jeste veoma važno da je ova odluka tretirana na najbolji mogući način da se zadovolje potrebe primarne proizvodnje u Republici Srpskoj Federaciji Bosne i Hercegovine kroz uvođenje određenih taksi i carina, onakve kakve su bile prije stupanja na snagu sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju.